Za izbore za Evropski parlament koji su sada iza nas, ovo je četvrti po redu sastanak gdje vršimo nekakvu rekapitulaciju naših rezultata za ove izbore. Zahvaljujem vam što ste se odazvali, što ste došli s terena, sa raznih strana i na ovaj završni deo ovoga sastava. Moram reći da su ljudi uglavnom se odazvali. Ja vam se zahvaljujem još jednom i što ste došli i za ono što smo zajedno, na čemu smo uradno poduzimali za ove izbore za Evropski parlament i zahvalim na ovim relativno dobrim rezultatom koji je Milorad postigao i mi zajedno s njim. Ali to je sad iza nas. Mi moramo uraditi analizu onoga što smo napravili, vidjeti gdje smo to, da tako kažem, fiksali, gdje nismo uložili maksimum, gdje smo to olako shvatili, gdje je bilo objektivni, gdje je bilo subjektivni propusta, personalni propusta, da to konstatiramo i da izvučemo nekakve zaključke. I da čujemo šta ti na kraju kažeš, kako se osjećaš, šta smo propustili, a u čemu smo profitirali, ako ništa onda makar očuvali obraz ovoj koalicijskoj listi na kojoj ste bili. Zahvaljujem predsjedniče. Prije svega htio bih zahvaliti svima vama koji ste doprinijeli tome da imamo jako dobar rezultat. Mnogi od vas iskazuju žaljenje. Ja mislim da ne treba to iskazati žaljenje. Mi smo postigli rezultat u koji mnogi nisu vjerovali da ga možemo postići. Mi možemo žaliti ne zbog toga što ja nisam u Europskom parlamentu, nego zbog toga što nismo postigli rezultat koji smo mogli postići, koji imamo kapacitet. Dakle, mi objektivno smo mogli dosjeti 35.000 glasova sa svojom stranačkom infrastrukturom, da je stranačka infrastruktura svugdje ujednačeno radila onako kako može. Da je prosjek naših izlaznosti bio u našim sredinama na nivou države, mi bismo dosegli 35.000 glasova bez teškoća. Prema tome, to je jedini razlog u čemu trebamo žaliti. Zbog toga što ja nisam u Europskom parlamentu, ne treba ti žaliti. To je bila dobro zamišljen cilj, dobro zamišljen, definiran politički cilj, prije svega zahvaljujući predsjedniku stranke, sa dobrom argumentacijom, ali nažalost kriteriji po kojima se tretiraju preferencijalni glasovi su takvi da to predstavlja, za mnoge predstavlja ozbiljnu prepreku. Stranke su još uvijek, stranačke liste su još uvijek u tom smislu posebno koalicijske, stranačke liste su još uvijek u tom smislu posebno privilegirane. Da netko tko ima 1000 i nešto glasova ide u Europski parlament, a netko tko osvoji drugi po broju glasova je na listi ili šesti među svim listama i osmi među svim kandidatima, da taj ne ide. Ali to
postoje takav kriterij, mi da tim ne možemo ništa posebno raditi. Tako da, kad se u cjelini gleda, mi smo sa ovim brojima od 26.000 glasova, za koji smo mogli doseći 35.000 glasova bez većeg napora, mi smo stekli golemi politički kapital. Milorad, da zahvalim, on je najveći teret ovoga izneo. Ako pogledate njegovu Facebook stranicu, onda tek možete shvatiti gdje on to sve bio, jer mi ne znamo kuda je sve išao. Pa se pomisli, je morao čovjek autom to sve obići, da je morao imati neko sredstvo poput helikoptera da se stigne s jednog kraja države na drugi, ali očito da je on to uradio, izdržao. Evo, Milorad bi nešto još rekao, možda nisam siguran kako zaključiti ovaj sastanak. Ja ne znam, ja osjećam se da je baš zbog ovog rezultata, pa onda ne bih htio da pogrešim. Vjerovatno se i vi mnogi ne osjećate dobro. Ja bih htio još jedan put zahvaliti predsjedniku stranke na iniciranju ovog projekta. Jer da nije bilo njegovih uvjeravanja, teško bi me bilo ko drugi uvjerio. On je znao što je dobro za stranku, što je dobro za zajednicu. Vjerojatno je pomalo računao i na to što je dobro za mene. I njemu je u toj izbornoj noći vjerojatno bilo najteže, teže nego mene. Ja vas molim da to cijenite. On je stvarao ovu stranku i omogućio svima da budu to što jesu unutar te stranke. Ja bih zahvalio nekolicini ljudi s kojima sam radio ovih mjesec dana. Igoru koji snima, Igoru koji je vozio, Predragu koji je vozio, Miloradu koji je vozio, koji su mi omogućavali da prežem po 800, 900, 1000, 1200, 1300 km dnevno u tih mjesec dana. To je bilo naporno za njih, ali oni su uživali u tom poslu. I bez njihove pomoći i tog užitka ja sigurno ne bih stigao na sva ta mjesta na koje sam stizao. Na kraju bih htio kazati, pred nama su izbori za općinsko vijeće i gradonačelnika i zamjenika gradonačelnika grada Vukovara. Ja bih htio da to bude sljedeći naš uspjeh. Ovo razumijem kao uspjeh. To što on nije potpun, to je druga priča, ali ovo je uspjeh i to značajan uspjeh. Ali bih htio da sljedeći naš uspjeh budu izbori u gradu Vukovaru. I sve vas koji možete pomoći, bilo iskustvom u kampanji, bilo energijom koju ćete unijeti među druge vršnjake, stranačke prijatelje i slično, pozivam da se stavite na raspolaganju predsjedniku stranke koji će biti nosilac liste, zastupniku Crnogorcu koji će biti kandidat za gradonačelnika s naše liste i da pomognemo da se naše biračko tijelo vrati stranci, da se naše biračko tijelo maksimalno motivira i da izađe na ove izbore, jer će HDZ-ovo i ostalih izaći sigurno. I u tom smislu vas pozivam svugdje gdje imate mogućnost da pomognete. Od iskustvenog do materijalnog. Molim vas da se stavite na raspolaganje i predsjedniku stranke, jer ja se od ovog momenta stavljam u tu ulogu, odnosno u tu funkciju i u tu službu. Jer hoću da to bude naš rezultat jednako velik kao što je ovaj kojega smo se danas sastavili. A on će biti, kad je u pitanju stranka, možda još i veći. Mislim da je dobro da si ti to rekao. Ja se nadam da bi u roku, znači, koji je pred nama, to je 15. izbori, su mogli ostvariti rezultat od 5 ili 6 mandata i da bi na kraju mogli biti oni koji će opet odlučivati ko će u gradu Vukovaru biti na vlasti. Neovisno, ne govorim o
mogućnosti za izbor gradonačelnika, ali o većini u gradskom veću da. Evo, hvala vam.